O velike duše, veliko tajanstveno biće, ti si onaj koje gudišemo i koji nas diše. Ti si sjajno sunce koje svaki dan sviće, ti si i čovjek i biljka i kamen i ptice. Hvala ti na blagoslovima i na daru života i na oku koje prepoznaje što je ljepota. Hvala ti na obilju, na obitelji i plemenu, stoji malen pred tvojom velikom tajnom u svemiru. Očaran zvijezdanim nebom, čvrsto na majici zemlji, uspravne kralježnice pustolovini se veselim. Otvorena srca, spreman da iscijelim sebe i druge duše. Hvala ti veliki duše. Yeah, it's really good.